tamo gdje Sava najtiše teče, gdje svoje prekrasne meandre stvara. Tamo je moja Posavina rodna, moja djedovina, gnjezdo Hrvata. Već 7,5 stoljeća dugih, uprkos buri, povijest što piše, i moja rodna Tolisa tuje, ponosna raste, prkosi, diše. Proljeća ovog avetna sjena nadvise nad moja posavska sela. Sravniti hoće hrvatsko što je srpsko-četnička horda poludjela. Krenuše mučki sa svih strana, topništvom teškim, oklopom što gazi. Sravnit nas hoće zemlji s lica, ubojice srpske, četnički vrazi. Al usta Hrvat, ustaše svi naši, bojovnik do bojovnika, brat do brata, da brane svoju Posavinu rodnu, kolijevku roda, gnjezdo Hrvata. Branit ćemo tako vječno ako treba, na rovu braniku hrvatske grude, ponosno prkosit sili u lice, očuvati Posavinu da Hrvatska bude.